Danas se nalazimo ovdje u centru Sesveta. Posebno me veseli ova investicija oko uređenja samog placa tu u Sesvetama i mislim da će to doprinijeti da cijelo ovo područje dobije, odnosno Sesvete, da dobiju jedan svoj centralni dio, dio gdje će se svi naši sugrađani okupljati, gdje će se družiti, gdje će moći obaviti svoju nabavku i uz ovu predivnu crkvu koja se nalazi u našoj pozadini, jednu lokaciju s kojom će se doista svi od srca ponositi. Gradska četvrt Sesvete, velika je gradska četvrt. Mnogobrojna gradska četvrt. Ona je nekako ovako policentrično organizirana i bilo je teško naći jedno adekvatno mjesto upravo za okupljanje, upravo za susret svih naših sugrađana, jer se radi o području koji je u jako velikom broju mjesnih odbora. No jednako tako sve ove investicije koje poduzimamo danas, ne samo u gradsku četvrti Sesvete, nego i u drugim gradskim četvrtima, imaju za cilj podići kvalitetu života u našem gradu. Pritom ne zaboravljamo niti sve naše ranjive skupine, djecu, roditelje s malom djecom u kolicima, umirovljenike, osobe s invaliditetom. Vjerujem da će ovo središte, da će svo ovo uređenje koje će se ovdje dogoditi zapravo donijeti tu novu kvalitetu u živote svih naših Sesvećana i na tome doista ne mislimo stati. Jedan dio naših sugrađana ovdje u ovoj gradskoj četvrti još uvijek nema vodu i kanalizaciju. Mi to znamo, ali smo spremni u najkraćem mogućem razdoblju taj problem i riješiti. Kao što znate, u sklopu projekta aglomeracije Zagreb osigurana su sredstva i 0,7% naših sugrađana koji još uvijek nisu priključeni na gradski vodovod uskoro će to biti. I otprilike 4,5% naših sugrađana koji nisu priključeni na kanalizacijsku mrežu također će to biti. Nećemo zanemariti ništa, niti jedan dio grada Zagreba. Sve je ovo Zagreb. Jako smo ponosni svakim dijelom grada Zagreba i vjerujemo da će svaki sugrađanin i u narednom periodu moći dati svoj doprinos da svi naši kvartovi, da naš Zagreb bude još ljepši. Posebno bih zahvalila svima onima koji su uporni u realizaciji ovih projekata, vama, poštovani gospodine Kezirić, i svim vašim suradnicima i mnogobrojnim našim vijećnicima u vijećima mjesnih odbora. Mi ih često zovemo komunalnim redarima, jer oni nas podsjete na sve ono što bismo mi možda i rado zaboravili, odnosno marljivo prate sve one programe u malim komunalnim akcijama kako bi ta realizacija bila u najvećem mogućem postotku i kako bi Sesvete kao i svaki drugi dio grada Zagreba imao najbolji komunalni i društveni standard, onakav standard kakvog i zaslužuju naši sugrađani u 21. stoljeću. Hvala još jednom. U svega par koraka, ali evo na drugoj lokaciji, dopustite mi danas zahvaliti mojim poštovanim kolegicama i kolegama iz Stranke Rada i Solidarnosti koji i ovoga puta evo sa našim sugrađanima dijele radost najvećeg kršćanskog blagdana, to je Uskrs, sutra na Cvjetnicu. Blagoslovit ćemo maslinove grančice i sve ono što će u naše domove unijeti radost novoga života. Evo, nadam se da taj najveći kršćanski i najveći obiteljski blagdan da ćemo svi provesti u krugu svojih najmilijih. A ono što se posebno nadam, pogotovo danas kada smo u Sesvetama i kada znamo koliko je ljudi stradalo u potresu, da ćemo zajedničkim nastojanjima uspjeti omogućiti svim tim ljudima da se što prije obnove svoje kuće i da se vrate u svoje domove. To je moja poruka svima onima koji se proteklih, ne samo tjedana, nego i mjeseci, svađaju u javnome prostoru. To neće podići ljudima krov nad glavom. Moramo svi raditi zajedno, ne tražiti krivce, nego svi dati sve od sebe da bismo pomogli našim sugrađanima, jer mi smo ovdje zbog njih. Mi smo njihovi zaposlenici, oni su naši poslodavci, oni su ti koji nam svaki mjesec daju plaću. Odgovorni smo pred njima učiniti sve. Kažem, ne koristiti javni prostor za svađe, ne koristiti javni prostor da se međusobno pozivamo da učinimo maksimalno. Pogotovo ovdje danas u Sesvetama, znam i koliko je gospodin Kezirić proteklih godinu dana bio na terenu. Svi smo puno razgovarali sa našim sugrađanima,
teško im je, ne smijem im postaviti same. Pogotovo sada u ovo izvršno vrijeme, mislim da je red to im poručiti, da imaju u nama i dalje veliku podršku i da ćemo mi i dalje činiti svaki pritisak kako bi Fond za obnovu što prije ugovarao radove i vraćao ljudima sredstva kako bi ljudi mogli pa i svojim rukama pomoći sami sebi i našem gradu da naš grad opet zasija u najljepšem sjaju. Evo, dopustite mi upravo pred sutrašnji blagdan svjetnice još jednom zaželjeti svakom osobni mir, puno obiteljskog zadovoljstva, sreće i naravno puno zdravlja. Hvala lijepo. Evo, nalazimo se tu na ovoj investiciji koja je za Sesvećane, stanovnike Popovca i ovog sjevernijeg dijela Sesveta izrazito važna jer je ovo pitanje sigurnosti. Ovo je jedna brza cesta, cesta koja nije bila sigurna za sve naše sugrađane, za prolaznike, za djecu, za osobe treće životne dobi i doista se veselim ja, ali daleko se više vesele naši poštovani sugrađani koji će ovdje dobiti i nogostup i biciklističku stazu. Napravit će se i oborinska odvodnja, ova će cijela šetnica dobiti i javnu rasvjetu, dobit će i ogradu kako bi se ispriječilo izlijetanje divljih životinja na cestu i prometne nesreće. I ono što također želim istaknuti, to je da ovaj projekt šetnice i biciklističke staze za nas izrazito važnih projekata u podizanju kvalitete života u našem gradu. Gdje god imamo priliku na ovakav način rekonstruirati prometnicu, dograditi je sa novim sadržajima, to ćemo učiniti kako bi svi pješaci, ali i biciklisti bili sigurni u prometu i kako bi što više, evo pogotovo sada kada su krenule ove lijepe temperature i ugodno proljetno vrijeme, kako bismo svi zajedno mogli što više biti na čistom zraku. Velika hvala i zahvaljujem doista na strpljenju svim mještanima koji su evo dugi niz godina čekali ovakvu investiciju, ali veliko hvala gradskoj četvrti Sesvete koja je inzistirala na realizaciji ovoga projekta i nastavljamo to i u narednom periodu, znači gdje god postoji mogućnost da se izgradi ovakva komunalna infrastruktura, nogostupi i biciklističke staze, to ćemo i dalje zajedno činiti s našim sugrađanima. Hvala. Ljudi iz ovoga kraja, ovdje na ovoj tržnici, svaki četvrtak prodaju svoje proizvode. OPG-ovci, različite rukotvorine, ima tekstila, ima košara, ima drvenih proizvoda za kućanstvo. I tko god je ikada ovdje bio, bilo koji četvrtak, zna da je to jedno doista lijepo okupljalište gdje ljudi malo razmijene ne samo svoja dobra, nego malo se i podruže, pojede se koja kobasica. Ovo je doista za Sesvete kultno mjesto i posebno mi je drago da evo danas na ovoj investiciji koja će biti vrijedna preko 3 miliona kuna možemo poručiti svima onima koji žive od svoga rada, od svojih ruku, da će ovdje imati dobre uvjete za rad, a svim našim sugrađanima koji će ovdje dolaziti i kupovati jedan veliki otvoren poziv da podrže naše OPG-ovce, da podrže naše ljude koji se muče, koji rade, koji stvaraju, jer jedino se na taj način mogu stvarati nove vrijednosti i svi zajedno kao zajednica, kao društvo možemo ići naprijed. Ja znam da su ovo teška, da su ovo izazovna vremena i zato moramo podržati jedni druge. Svi oni koji proizvode moraju imati dobre uvjete, a svi mi koji imamo neku platežnu moć moramo ih na ovaj način podržati i kupiti njihove proizvode. Evo, pa neka to bude poziv ne samo Sesvećanima, nego i svim našim sugrađanima iz drugih dijelova grada Zagreba da uskoro kada otvorimo ovu tržnicu, posvete jedan četvrtak rukotvorinama vrijednih ljudi ovog kraja, ali i također djelatnika, radnika, OPG-ovaca iz Zagrebačke županije koji su tu nekako prirodno gravitiraju. Eto, hvala puno i nadam se da ćemo se isto tako ovdje okupiti kada budemo otvarali tržnicu i kad stane epidemija, naravno, sa maskama ili bez maska, to ćemo tek vidjeti. Ali evo, velika je stvarno radost, veliko zadovoljstvo i nadam se da ta tradicija koja ovdje živi već 70 godina, da ćemo krenuti tu novu stranicu i da ćemo doista na radost svih nas ponovno se ovdje okupljati i kupovati ono izvorno zagrebačko i hrvatsko. Hvala lijepo.